Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Izuzetno zadovoljstvo mi je po prvi puta večeras u našem studiju pozdraviti gospodina Damira Plavšića, vukovarskog dragovoljca i autora knjige Bitka za Vukovar. Gospodin Plavšić je inače umirovljeni satnik Hrvatske vojske, 60%-ni hrvatski ratni vojni invalid, 6 puta odlikovan, jednom za junaštvo u Domovinskom ratu, redom Nikole Šubića Zrinskog. O Domovinskom ratu gospodin Plavšić napisao je 3 knjige, a ona o kojoj večeras razgovaramo je ovdje kod mene. Riječ je o knjizi Bitka za Vukovar. Po njoj je napravljena istoimena predstava. Napravio je gospodin Damir Plavšić zajedno sa svojim imenjakom i suborcem Damirom Markušem, vukovarskim HOS-ovcem. I šta se onda dogodilo? Onda su, dragi moji gledatelji, AFŽ-ovke na čelu sa Pupovcem, ne znam da li da njega svrstam u AFŽ ili negdje drugdje, sjetili se oni, idemo prijavljivati DORH-u, ministarstvima, vladi, idemo zabraniti istinu o Vukovaru. E, nećete je zabraniti, a večeras će gospodin Damir Plavšić otvoreno ovdje reći zašto se istina u Vukovaru ne bi smjela zabranjivati, naročito ne mladim Hrvatima. Djeci koja, nažalost, ne znaju dovoljno o Domovinskom ratu, ratu koji je u temeljima suvremene, moderne Hrvatske države. Gospodine Plavšiću, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobra večer, poštovanje, pozdravljam poštovane gledatelje u Hrvatskoj i svijetu. Gospodin Plavšić je učinio čast vama, gledateljima Bujice, gledateljima Z1 i partnerskih televizija i došao je u časničkoj odori. Po prirodi, inače ja ga znam dosta dugo, skroman čovjek, kolebao se, nije htio, ja sam ga molio i uspio sam ga nagovoriti i zbog toga, gospodine Plavšiću, hvala vam lijepa što ste nam ukazali čast i došli u ovoj prekrasnoj odori satnika Hrvatske vojske. Hvala vama. Idemo sad na uvodni prilog u kojem ćete vidjeti zapravo tko, nažalost, vlada Hrvatskom. To je glasna manjina. Spektakularna predstava Bitka za Vukovar, rađena po knjizi vukovarskog dragovoljca i umirovljenog satnika Hrvatske vojske Damira Plavšića, porušila je sve rekorde gledanosti. Do danas je izvedena u čak 176 gradova, u Hrvatskoj i diljem svijeta. Pogledalo ju je više od 85 tisuća ljudi, u sudjelovanje čak 8 tisuća izvođača. Novi Zeland, Australija, Amerika, Kanada, evo zovu nas Južna Amerika, Švicarska, Njemačka, Austrija. Nastalo je tako jer smo vidjeli, ja i moj prijatelj suborac Damir Plavšić, koji je isto napisao knjigu, Ne plaćamo i dobri anđele, da u Hrvatskoj se to stavlja pod tepih, da se zaboravlja i ti slavni dani. Mi imamo puno junaka Domovinskog rata i od danas ćemo o njima govoriti, jel? Sve rade da pregaze Hrvatsku u miru. Ovo je puzajuća agresija na Hrvatsku. Dakle, mi smo se obranili srpsko-četničke agresije, četničke kokarde, crvene zločinačke petokrake. A danas u miru, bok ove nesposobne politike, to gubimo. Taman kad su hrvatska djeca s ponosom počela shvaćati što je to Domovinski rat i zašto je velika braniteljska hrabrost, temelj suvremene Hrvatske, pokrenuta je hajka. Pod ravnanjem notornog Milorada Pupovca, uz medijsku potporu ekstremističkih novosti i s logistikom takozvanih nevladinih udruga, od nadležnih državnih tijela zatražena je zabrana predstave o obrani Vukovara. Prikazivanje ovog propagandnog uratka kojim se nastoji redizajnirati povijest i relativizirati značenje i povijesni kontekst takozvane nezavisne države Hrvatske i njezine vojske učenicima nikako ne može biti u interesu te djece niti Hrvatske. Pokretačica hajke protiv heroja koji su branili grad na Dunavu je Bojana Genov, kontroverzna ljevičarska aktivistkinja koja preko svoje udruge godišnje vrti više od 6 milijuna kuna. Smetaju čak i kršćanski pozdrav Hvaljen Isus, a one koji hrvatsku djecu tako pozdravljaju naziva klerofašistima. Uopće ideja da škola šalje djecu na predstavu na kojoj se publiku pozdravlja sa Hvaljen Isus i Marija je skandalozna. Tamo je bilo i djece kojima taj pozdrav ništa ne znači. Uz glavnu huškačicu Genov, hajci su se brzo pridružile osebujna Mirjana Mirt i sveprisutna Radojka Borić.
AFŽ-ovke traže zabranu predstave, a osim ministarstva rade neviđeni pritisak i na sam vrh vlade, te državno odvjetništvo. Poruka svim tim štakorima i mišajima, znači srpske novosti, ovaj jaki frajeri, ovaj, oni moraju znati da smo mi hrvatska pobjednička vojska i da mi nećemo odustati, evo da pače, zovu nas u Južnu Ameriku, zovu nas u niz gradova, mi ćemo nastaviti, dakle, sa tom predstavom, sa bitkom za Vukovar, jer hrvatski narod, hrvatska mladost treba znati kako se branio Vukovar, koga je branio. Unatoč neviđenoj hajci protiv vukovarskih heroja, Damira Plavšića i njegovog imenjaka Hosovca Markuša, ljudi u sve većem broju dolaze na predstavu koja promiče istinu o Domovinskom ratu i nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Ponosan sam jer su nekako na tragu te 91. ta dva čovjeka, ne mogu sad više reći dečka, ali ta dva čovjeka uspjela onako poput 91. sa jednom improvizacijom, sa nedostatnim materijalnim sredstvima, bez dovoljno nekakvog preznanja škole o pisanju knjiga ili o kreiranju dramskog nekakvog spektakla kakvog ćemo vidjeti danas, uspjeli doista napraviti jedan ogroman posao. Koliko je zapravo prenošenje istine o brutalnoj velikoj srpskoj agresiji nužno, najbolje govori primjer sa Zagrebačkog Velesajma, gdje su okupljeni mladi Hrvati, nažalost, pokazali da nevjerojatno malo znaju o onome što se događalo 90-ih. Učili smo o našoj vojsci i o našim braniteljima, da su nas branili ili spasili od... Što si ti naučio o Domovinskom ratu u školi? Pa, za sada ništa. Za sada ništa? Što mi zašto to tako? Sustav. Mislim da u našim školama nije još dovoljno prepoznat Domovinski rat. Mislio sam vas prvo, gospodine Plavšiću, pitati nešto više o samoj predstavi, ali frapantni su mi ovi klinci, ova djeca koja dolaze na vaše predstave i uče od vas o Domovinskom ratu, a izgleda da oni koji su to trebali raditi, mnogi učitelji ne njihovom krivnjom, nego naprosto u sustavu je problem što i djeca kažu, nisu to učinili. Pa dajte odmah, donijeli ste mi zapravo frapantne statističke podatke. Možemo krenuti od toga. Dajte mi recite... Zapravo vidim ovdje rađena jedna anketa u Domovinskom ratu u školama. Tako je. Imate je pred sobom. Tako je. I dajte recite što djeca danas znaju o Domovinskom ratu. Što kaže anketa? Službe, čija je anketa i što kaže? Ovako, prije svega Damir Markuš Kutina i ja smo pokrenili ovaj projekat glazbeno-scenske predstave, a sada je to već postao glazbeno-scenski spektakl, upravo zbog toga jer smo uvidjeli da naša djeca i mladi o Domovinskom ratu ne znaju gotovo ništa. Nažalost, kriv je sustav. U sustavu naša djeca u Domovinskom ratu uče samo u 8. razredu osnovne škole i to Domovinski rat dolazi na red za učenje od 1.5. do 1.6. kada je već zapravo kraj školske godine, kada su ocjene već zaključene i djeca više ne uče niti ih to interesira. E sad, zanimljivo je, moja kćer uči iz... Kćer vam ide u 8. razred. Još ne ide, ali će ići, od njenog profesora sam dobio ovaj udžbenik. Dakle, udžbenik 8. razreda, Profilov. Ja sam malo išao pročitati i proučiti, jel da, te materijale. I zanimljivo je da u cijelom tekstu koji ima sve skupa 8 stranica sa fotografijama, riječ heroj, riječ junak, riječ hos ne spominju se niti sa jednom riječju. Također se ne spominju niti sa jednom riječju najveće stratište hrvatskog naroda u Domovinskom ratu, to je Velepromet. Ne spominje se riječ dragovoljac, riječ redarstvenik. Jedino se dva puta spominje riječ dobrovoljac, to je srpska riječ, i jedan put u kontekstu srpskih dobrovoljaca koji su napadali Vukovar, a druga u kontekstu naših dragovoljaca koji su dragovoljno otišli braniti našu Republiku Hrvatsku onda kad je bilo najteže, a podatak koji smo dobili jeste da je 91. godine Hrvatsku branilo i zaustavilo taj prvi udar svega 35.000 dragovoljaca u cijeloj Hrvatskoj. Evo, došao... Čekajte, samo ja bih volio da sve ponovite, ali nećemo ponavljati, jer nemamo vremena. Je li moguće da se riječ hos, heroj,
Uopće ne ponavlja, nema je u udžbenicima. Evo, ja vam imam dokaz, dakle, udžbenik iz kojega će učiti moja kćer kada dođe u osmi razred. Dobro. Idemo sad, mislim nije dobro. Idemo sad na ovu statistiku za koju sam vas pitao. Kada pitaju nešto učenike o Domovinskom ratu, imate ovdje pred sobom jednu anketu. Kako to izgleda? Što, na primjer, možete navesti neko? Evo, 2014. godine su u Bjelovaru proveli istraživanje i ispitivanje djece osmih razreda o znanju o Domovinskom ratu. I između ostalih podataka, recimo, je zanimljiv je sljedeći odgovor. Kada slavimo Dan domovinske zahvalnosti, samo 20% djece je zaokružilo da je to 5. kolovoza. Također, zanimljiv podatak, koji grad nije bio okupiran za vrijeme Domovinskog rata, a djeca su sa 48% zaokružili odgovor Plitvice. Nažalost, ima tu još puno tih poražavajućih podataka. A evo, Damir Markuš i ja smo pokušali barem sa ovom predstavom koju organiziramo za 0 kuna, sami si plaćamo troškove, pokušali smo kroz djeci zanimljiv način njima prikazati i objasniti kako se to 1991. godine u farmericama sa ručnim naoružanjem napadalo zengama. Tenkove u žutim zengačizmama. Dajte da vas vidimo, dajte režija, da mi vidimo, skoro sam rekao Markuša, vidjeli smo ga u prilogu, pozdravljam i Damira, da vidimo drugog Damira, da vidimo Plavšića u tim ratnim godinama u Vukovaru. To je ovaj momak u crnom, nadam se da mi sad Pupovac neće nešto reći Vijeću za elektroničke medije, sam rekao da ima crni pulover. Ne? Ovdje imate beretku i kalašnikov, ovdje se sa žutim zengama. Ovo mi je najdraža. Takvi smo bili zapravo cijelo vrijeme i evo, s time se ponosimo, ali smo zato napravili čudo. Ne jeste. Samo u Vukovaru, već jeste. U cijeloj Hrvatskoj. I sad pazite vi ovo čudo. Jučerašnji prijedlog ministrice Blaženke Divjak. To je ona dama iz Varaždina. Za školsku lektiru predlaže šta? A što su predložili neki učitelji? Što su htjeli učitelji? A što je predložila ministrica Divjak? Ministrica Divjak je raspisala, dakle, poziv nastavnicima i profesorima osnovnih i srednjih škola da oni naprave popis knjiga koje oni predlažu da djeca čitaju za školsku lektiru u osnovnim i srednjim školama. I evo, jučer je baš objavila te podatke. I od 1011 nastavnika i 752 knjižničara, oni su predložili knjige koje djeca bi po njihovom mišljenju trebala pročitati u 6., 7. i 8. razredu. I sada, od 172 knjige, na 5. mjestu se nalazi knjiga Djevojčica iz Afganistana, na 7. mjestu Dnevnik Ane Frank, a na 19. mjestu Moj tata spava sa anđelima, Mali ratni dnevnik. Nema niti jedne knjige o Domovinskom ratu koja je napisana iz prizme hrvatskog branitelja. Nema niti jedne knjige o našim pobjedonosnim akcijama Hrvatske vojske, Bljesak, Oluja. Nema ni jedne knjige o herojskoj obrani grada Vukovara. Možda je zbog gledateljstva ovdje bitno kazati da je u Hrvatskoj do sada objavljeno, odnosno izdano 1300 knjiga o Domovinskom ratu. Tu su različite monografije, dnevnički zapisi, ali i mnogo knjiga koje su do sada nagrađivane. To su romani, to su dnevnici, ratni dnevnici i tako dalje. Pa bi evo, ja samo napomenuo nekoliko naših knjiga koje su više puta i nagrađivane. Koje bi mogle biti lektira. Koje bi mogle biti uvrštene. Dajte da čujemo. Recimo, 260 dana Marijan Gubina, Preživio sam Vukovar i Ovčaru, Vilim Karlović, Gospodari ratova, Franjo Plavšić, Ispovijed zarobljenika, Goran Hiller, desetine knjiga koje su napisali naši autori, Martin Grgurovac iz Vinkovaca, Josip Jurčević sa svojim herojima i nizom knjiga, Kad su cvjetale trešnje i Ovim šorom su šetali svatovi, Zlatko Carević i mnogi, mnogi drugi. Samo da vam napomenem, još dakle,
za srednju školu je 1011 profesora i 214 knjižničara napravilo popis od 239 knjiga, a među njima nema niti jedne knjige o Domovinskom ratu. Zašto se to radi, gospodine Plavšiću? Pa moram vam iskreno priznati da nije ni meni jasno. 27 godina nakon što je Hrvatska krvlju branitelja i zajedništvom hrvatskog naroda stvorili slobodnu i neovisnu Hrvatsku, naša djeca u školama uče gotovo ništa o Domovinskom ratu, naša djeca ne znaju gotovo ništa o Domovinskom ratu i onda se dogodi još ovo, da naša djeca niti u školskoj lektiri nemaju niti jednu knjigu koja kroz prizmu hrvatskog branitelja govori o Domovinskom ratu. Lako je još i za djecu, jer imamo vaše predstave i ima onaj kućni odgoj koji ne može nikakva škola nadomjestiti. Mislim da je Silije Strahimir Krančević rekao, sa mlijekom majke duh usisah tvoj. Međutim, ovi tamo, Jakovinini s Filozofskog fakulteta, ne znaju niti šta je 18.11. šta se dogodilo. Tako je, to puno govori o tome sustavu školovanja, o usmjeravanju tih mladih ljudi, a baš ti mladi ljudi na Filozofskom fakultetu jednog dana će postati profesori povijesti i oni bi uz povijest koju će učiti našu djecu morala bi im nekako u srcima probuditi taj plamen domoljublja koji danas u našoj djeci ne postoji. I sad idemo vidjeti, dragi gledatelji, zašto i što zapravo žele zabraniti, a riječ je o nečemu zaista dobrom i što su prije svega djeca i roditelji prihvatili kako treba, drage volje. Sad ćemo vidjeti jedan dio te predstave, tog spektakla. Nazvali smo ga Preuzimanje plamena vukovarskog svjetla. Ovo je početak predstave Bitka za Vukovar. Gospodine Plavšiću, možete li nam malo pojasniti što smo upravo gledali? Pa evo, mi smo prije 4 godine započeli sa predstavom, dakle prvom hrvatskom domoljubnom braniteljskom predstavom koja se zvala Bitka za Vukovar. Međutim, kroz te 4 godine malo smo proširili sadržaj, upotpunili ga i napravili da bude djeci i mladima još zanimljiviji. Tako da sada tijekom našeg spektakla imamo ceremoniju, odmah na početku spektakla, ceremoniju donošenja plamena vukovarskog svjetla koji smo preuzeli na vječnom
plamenu na našem memorijalnom groblju u gradu Vukovaru. Unosimo u potpunom mraku taj plamen u prostoriju među gledateljstvo. Tamo svećenik izvrši blagoslov toga svjetla i tada dijele gradonačelnici, načelnici općina, dijele taj plamen toga svjetla svem gledateljstvu u toj sali. I onda vam je jako dojmljiv taj osjećaj, taj ugođaj kada iz potpunog mraka od svjetlosti samo jedne svijeće, odjednom ta prostorija bljesne u nekakvom punom svjetlu. Dakle, svaki naš spektakl započinjemo sa ovim kratkim filmom gdje se vidi to preuzimanje plamena vukovarskog svjetla, a u tome kratkome filmu zapravo simbolički ja dolazim do našeg spomenika na memorijalnom groblju u Vukovaru i tamo su dječica obučena u bijelo koji simboliziraju anđele, a taj spomenik simbolizira nešto kao nebo, nešto gdje mi živi nismo dostojni stupiti svojom nogom i ta dječica prenose sa svijećom plamen, sa tog vječnog plamena u ovaj moj mali fenjer i ja ga kasnije nosim. Dakle, prolazim pored te križeve, tisuće i tisuće križeva bijelih koje simboliziraju jednog poginulog ili civila ili branitelja u gradu Vukovaru. I sad vi meni recite, mogli bi pričati danima o ovome, nažalost nemamo previše vremena, moram se pažljivo izražavati, kojim nitkovima smeta ovo što vi promovirate hrvatskoj djeci? Tko su ti likovi? Tko su ti, ugrizao sam se za jezik, neću više dalje ništa reći, tko su oni? Vidite, to su oni koji ne mogu podnijeti našu katoličku vjeru, koji ne mogu podnijeti našu slobodnu i neovisnu Hrvatsku, ma kakva ona danas bila, mi ju svejedno volimo, mi ju cijenimo i poštujemo. To su ljudi koji vide opasnost u ovoj našoj predstavi, jer naša predstava, nažalost, jedna je od rijetkih koja u Hrvatskoj okuplja ovako veliki broj učenika iz osnovnih i srednjih škola. Kad smo već kod brojki, frapantne su. Čuli smo ih u prilogu, zavređuje stvar da ih se i ponovi. 176 gradova do sada, 86.000 gledatelja, preko 8.000 izvođača. Interesantno je kad dođete negdje, kad ste bili u Kanadi 2017. onda ste tamo angažirali njihova kulturno-umjetnička društva. Tako je to i drugdje. Kako su vas tamo prihvatili? Kako to ide? Pa vidite, u svijetu Hrvati, ja imam osjećaj da većinom imaju nekako veliko hrvatsko srce koje jako poštuje hrvatske branitelje, koji voli svoj hrvatski narod, koji nekako puno jače i puno potpunije poštuje i tu našu katoličku vjeru. Oni svoju djecu dovode svake nedjelje u crkvu. Djeca se okupljaju u folklornim sastavima, uče plesati, komuniciraju međusobno. Čujte, meni je srce veliko kao more kad dođem negdje vani, a isto tako mi je veliko kao more kad dođem u Hrvatsku i kada u nekom gradu bude više od pola dvorane samo naši učenici, dakle iz osnovnih i srednjih škola. Pozdrav Torontu, pozdrav Kanadi, bio sam tamo i bit ću ponovo. Dajte da vidimo kako izgleda jedna vukovarska večer diljem svijeta, u konkretnom slučaju ovo je, čini mi se, studeni 2017. Tamo je bio i gradonačelnik Penava, tamo su bili branitelji Vukovara, tamo su bila dva Damira. Da vidimo kako je to izgledalo.
Koliko je ovo ljudi bilo u Kanadi? Pa u Kanadi je bilo negdje između 1000 i 1200 ljudi, gledatelja, a nastupalo je negdje oko 120 folkloraša, dječice, tamburaša, pa čak možda i do 150. I sad vi meni recite, jeste imali probleme neke s kanadskim vlastima radi ove predstave? Ništa, zato jer je sve za 0 kuna, ulaz, posebno u Hrvatskoj, se nikada na našu predstavu ne naplaćuje, tako da... Ali političkih problema? Je li vas ko prijavljivo njihovom tužilaštvu ili nešto? Ne, u Kanadi nismo imali nikakvi problema. Onda ste došli na Lošinj. Tako. I onda je tamo došla jedna žena, osoba, ne znam kak da kažem, obično je stereotip, znate, gospodin Plavšić, oni stvaraju taj stereotip da su branitelji krezubi, pijani, da idu u kockarnice, da tuku žene. Vi pristojno izgledate, fino zborite, imate sve zube i onda žena kojoj fali zub, pazite, fali zub, ovo nije reklama za zubare, onda ona vas prozove i traži zabranu. Što se to dogodilo sa Bojanom Genov, ekstremnom feministicom, ljevičarkom sa Lošinja? Što vam je napravilo? Pa vidite ovako, u Malom Lošinju je također za 0 kuna organizirana prelijepa predstava, odnosno radili smo spektakl, donijeli smo Plamen vukovarskog svjetla u Mali Lošinj i napunjena je bila sportska dvorana. Nije lako napuniti sportsku dvoranu, a posebno mi je bilo drago jer je bilo jako, jako puno dječice. I evo, došla je i gospođa Genov, pogledala je cijelu predstavu, što mi je drago, i onda je objavila na svom Facebook profilu nekakve čudne natpise. Njoj su se u našoj predstavi pričinjavale nekakve ustaše, pričinjavao joj se Blajburg. I na kraju svoga posta je napisala da je šokirana s time, jer pitala je djecu nakon predstave kako vam se predstava činila, a djeca su rekla da je predstava bila lijepa, da im se svidila. I to je nju zasmetalo. Da, i onda je dala nekakve čudne reakcije i također je pitala djecu, ja sam bio u odori Hrvatske vojske, jel da, i pitala je djecu kakva je bila uniforma, čija je bila uniforma, jel da, nas koji smo držali govore, i djeca su rekla to je bila odora Hrvatske vojske. I to je nju nekako posebno pogodilo, a posebno je izgleda pogodilo i to što i Damir Markuš Kutina i ja uvijek prije svoga govora pozdravimo sve naše gledatelje sa starim hrvatskim pozdravom, hvaljen Isus i Marija. Navijek je hvaljen. Tako je. I onda vas je zbog tog pozdravljanja nazvala klerofašistima. Između ostalog nas je nazvala klerofašistima, da, i uputila je pritužbu pravobraniteljici za djecu, jer ona smatra da ova predstava nije primjerena za prikazivanje djeci školskog uzrasta, i također je uputila posebnu pritužbu ministrici znanosti gospođi Divjak. Međutim, evo, hvala dragome Bogu, mi smo jedina predstava, braniteljska predstava u Hrvatskoj koja ima posebnu dozvolu i suglasnost Ministarstva znanosti i obrazovanja i Agencije za znanost i obrazovanje da se školskoj djeci uzrasta 7. i 8. razreda i djeci, učenicima, jel da, srednje škole, ova naša predstava pokazuje, jer predstava je edukativnog karaktera. Kroz predstavu djeci pričamo i educiramo ih o gradu Vukovaru prije rata, o gradu Vukovaru kako smo ga mi malobrojni hrvatski branitelji branili i o gradu Vukovaru kakav izgleda danas. Dotičnoj Genov zasmetala je i oznaka Markuša, HOS, oznaka HOS-a na njegovom rukavu, njegova ratnička oznaka, i hrvatski povijesni stijeg s prvim početnim bijelim poljem na grbu. To im je isto smetalo. I onda je krenula hajka u Novostima. Tako je, ona je poslala dopis i u Novosti, i onda su Novosti jedva dočekale, jel da, i objavili su jedan sramotan, strašan članak. Užitak ubijanja pred djecom je bio naslov, stavili su vašu sliku. Nevjerojatno, stavili su moju sliku, baš su izabrali. Evo, male reklame za list koje financira Nina Obuljen, Milan Bandić,
i ekipa. A vidite mome suborcu sa kojim sam bio zagrljen, čak su nacrtali hitlerovske brčiće ispod nosa. Mislim, a sad mi je pala na pamet jedna ideja. Evo, za vas koji financirate, molim kamera zoom. Ovo je jedan pozdrav Nini Obuljen, Milanu Bandiću i Novostima. Ovako o Vukovaru pisati nećete. Idemo dalje, gospodine Plavšiću. Prijavili su vas i državnom odvjetništvu. Prijavili su nas državnom odvjetništvu i evo, ja očekujem vjerovatno posjetu naših policajaca, ali evo, nadam se da neće biti nekih većih problema, jer kada smo režirali tu predstavu, zaista smo vodili računa o tome da se ne dogodi da bilo tko je protiv naše Hrvatske, protiv nas branitelja, da nađe bilo kakvu sitnicu koja bi bila poticaj da se ta predstava zabrani. Međutim, dobili ste i pritužbu iz Hrvatskog Zagorja, doduše ne znam od koga, tamo je i Sedma gardijska naša i mnogi drugi istaknuti hrvatski sinovi i kćeri. Zasmetalo ih je što u predstavi neprijatelja velikosrpskog nazivate kako? Tako je, iz Hrvatskog Zagorja održali smo predstavu nakon 3,5 godine, napokon smo došli u naše Hrvatsko Zagorje. Održali smo prelijepu predstavu u Zaboku, u Zabočkoj školi, koja je bila prepuna djece, što je opet nama najvažnije. I nakon predstave dobili smo prigovor dvije profesorice iz škole koje su između ostalog napisale da im smeta to što u predstavi u jednom dijelu našega filma četnike nazivamo prljavim, smrdljivim, bradatim četnicima. A čujte, imate vi dokaze da su oni takvi? Pa tako je. A dajte da vidimo. Evo, ja sam izvadio ovdje nekoliko fotografija. Dajte da vidimo, moramo biti novinarski objektivni. Da, nekoliko fotografija iz grada Vukovara da vidite kako su izgledali ti neljudi koji su nakon pada grada Vukovara ubijali naše zarobljene civile, ratnike, ranjenike. Silovali žene. Tako je. I evo, nažalost, također tim profesoricama je jako zasmetalo što smo na početku spektakla napravili blagoslov svjetla kojeg smo donijeli iz Vukovara i što je taj blagoslov radio svećenik, i također smeta im što pozdravljamo sa našim pozdravom Hvaljen Isuse Marija. E sad, znate li vi, gospodine Plavšiću, ta žena koja je pokrenula, ta osoba koja je pokrenula kampanju protiv vas, ona je aktivistica u ženskoj mreži Hrvatske, ima i onaj neki centar za zdravo odrastanje Idem i ja. Znate vi koliko ona godišnje kroz donacije i razno razna guranja financijska, znate koliko ona kroz račun provuče love? Više od 6 milijuna kuna. Ja ću vas samo ispraviti. Ja sam isto išao malo provjeriti te podatke. Godišnje u prosjeku primaju od donacija oko 900 tisuća kuna. Dakle, godišnje od donacija. Oko 900 tisuća kuna od donacija. Koje su prikazali, odakle ova brojka od 6 miliona? To je u zadnjih 6 godina. A u 6 godina. Tako je. Ispričavam se, iznio sam pogrešan podatak. U 6 godina 6 milijuna. Ali dobro, koliko ste vi dobili za svoju predstavu? Vidite, kad smo krenuli sa idejom da prvo izdamo naše knjige, Damir Markuš i ja, i onda da napravimo tu predstavu, ja sam se obratio sa zamolbama našim najbogatijim hrvatskim firmama, ministarstvima i tako dalje. I onda, kako nismo dobili nikakav novac, onda sam napravio koncepciju i osmislio sam da predstavu izvodimo na način da se organizira za 0 kuna. Nekima je to malo čudno, malo neobično, ali koncept je takav da, recimo, kad dođemo u neki grad, predstave većinom izvodimo u kazalištu i kinodvorani. Većinom su još uvijek domovi kulture, kazališta u vlasništvu grada. Tada napišemo zamolbu gradu, grad nam dopusti besplatno korištenje kazališta 2-2,5 sata. U kazalištu imaju rasvjetu, razglas. Jasno. To je gratis. Ali ko vam pokriva troškove puta i sve ostalo? Evo, zahvaljujući tom konceptu, Damir Markuš
Miloš i ja si sami plaćamo troškove sami. Puta. I, dobro, sve sam shvatio sami. To, koliko ali dajte mi recite, prodamo, toliko dajte ovako, koliko su vam je dala Nina Obuljen, Ministarstvo kulture? Gospođa Nina Obuljen, ništa. Ništa. Dajte recite, je li imao Oliver Frljić neku predstavu u kojoj, recimo, blati Domovinski rat? Da, to je zanimljiv podatak. 2017. godine mi smo se javili na natječaj Ministarstva kulture za međunarodnu kulturnu suradnju, jer smo planirali odlazak u Kanadu. Poslali smo svu dokumentaciju, sve je bilo ispravno i onda smo vrlo brzo dobili odbijenicu, dakle dobili smo 0 kuna. I sad išao sam malo gledati, je li to moguće? Mi smo jedina braniteljska predstava koja se javila ili jedina braniteljska udruga koja se uopće javila na taj natječaj i da su nas odbili baš 0 kuna. I onda sam malo pretražujući došao do podatka da je Frljić sa svojom predstavom kojom blati Republiku Hrvatsku dobio 26.000 kuna za nastup u kazalištu u Pragu ili u Poljskoj. Od gospođe Obuljen. Od Ministarstva kulture. Mm-hmm. A na drugom listu za isto gostovanje je dobio 28.000 kuna. Ja krasno, sam vam dostavio krasno te papire i u prilogu kako smo da vidite. Kulturna država. Dakle, dajte recite, jel dobivaju čak i oni koji su zapravo potpuno neprijateljski djelovali. Dajte mi recite za slučaj recimo gostovanja Srpskog pozorišta iz Beograda sa posljednjom pesmom, to je organizirao vukovarski SDSS sa konzulatom Srbije. Kako je to išlo? Što nam o tome možete reći? Ja sam se malo iznenadio kada sam dobio informaciju da prošle godine, tu čini mi se negdje 5. ili 6. mjesec, konzulat Republike Srbije u Vukovaru oglašava da su organizirali ovu predstavu koju ste rekli Srpskog pozorišta iz Beograda u Borovu Selu. I onda sam dobio informaciju da se škole organiziraju, dakle ravnatelji škola, i da će djecu odvesti tamo organizirano da pogledaju tu predstavu. Međutim, ta predstava govori o čovjeku koji je blatio Hrvate i tako dalje. Neću sad ulaziti u temu te predstave, ali meni je bilo zapanjujuće da glumci iz Srbije dolaze u Hrvatsku da održe predstavu bez radne dozvole, a da se djeca organizirano dovode na tu predstavu, a za predstavu ne postoji ovo što mi imamo, suglasnost i preporuka Ministarstva znanosti i obrazovanja. Je li reagirala inspekcija kakva? Ja sam prvo napisao dopis i molio sam da se zabrani odlazak djece na gledanje te predstave. Međutim, nitko nije reagirao. Nakon što je održana predstava, poslao sam dopis inspektoratu Ministarstva znanosti i obrazovanja i zamolio sam ih da, s obzirom da su ravnatelji i profesori organizirano doveli djecu na predstavu koja nema nikakve radne dozvole niti dozvole Ministarstva znanosti, da prosvjetna inspekcija pokrene postupak i da se kazne ti ravnatelji i profesori. I onda sam nakon nekoliko mjeseci čekanja dobio dopis u kojem piše da prosvjetna inspekcija nema ovlasti kažnjavanja. E sad, a šta kažete, evo, predsjednik HSP-a As Hrvoje Niče javio mi ovih dana da ministrica Blaženka Divjak želi ukinuti na području Vukovarsko-srijemske županije čak 65 škola. Sa još jednom važnom napomenom, da škole u Boboti i Trpinji, to su hrvatska sela sa većinskim srpskim stanovništvom, dakle, tamo još uvijek, dakle, još uvijek nije promijenjen statut, jer naprosto netko u hrvatskoj vlasti, u toj hrvatsko-srpskoj koaliciji, Pupovca i ostalih, želi osigurati i dalje ekskluzivno pravo Srbima za nastavu na srpskom jeziku, za učenje srpske varijante povijesti itd. itd. Pa vidite, to je meni nevjerojatno. Ne samo meni, svima je to nevjerojatno, jer ovako nešto se ne događa niti u jednoj zemlji svijeta. U svim zemljama svijeta pripadnici neke druge nacionalnosti moraju znati i učiti i jezik države u kojem žive, i uče povijest države iz koje žive, i uče sve predmete kao djeca u toj državi u kojoj žive. Međutim, ta djeca mogu imati dopunsku nastavu na srpskom jeziku, iz ćirilice, iz srpske povijesti, sve u redu. Evo,
To se događa jedino u Hrvatskoj i nigdje dalje na svijetu. Idemo sad na reklame. Slijedi još nekoliko zanimljivih pitanja. Siguran sam, dragi gledatelji, da ćete ostati uz Damira Plavšića i Bujicu. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6, Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Voda čini 2/3 ljudskog organizma. Čovječe, sjeti se da si voda. Dođi u Bašku vodu i uživaj. Najnovija knjiga Tihomira Dujmovića nastala je u medijskom kućnom pritvoru koji je autor stavljen, a zove se Regija kao treća Jugoslavija. Knjiga se ovim putem ekskluzivno može naručiti na broj 099-399-6011 i na autorovom Facebook profilu. Regija kao treća Jugoslavija, najnovija knjiga Tihomira Dujmovića. Eto nas natrag u studiju Bujice, s nama je umirovljeni satnik Hrvatske vojske, gospodin Damir Plavšić. Gospodine Plavšiću, kad govorimo o tim financiranjima vaših putovanja i tako dalje, i Markuševih, ipak, znate, ja imam ovih dana malo ovako drukčije poglede, recimo, čisto privatnog karaktera, ja nisam političar, sa mojim starim prijateljem Hasanbegovićem oko zajedničkog nastupa desnice na izborima. On je htio da ne idu svi zajedno, ja sam mislio da treba ići svi zajedno. Nećemo u politici, ali moram ga i pohvaliti. Moram ga i pohvaliti. Naime, ja imam podatak da je on jedini ministar kulture koji je financirao u sklopu međunarodne suradnje vašu predstavu, čini mi se kada ste išli u Australiju. I čak je došao, jedini ministar koji je došao kulture, bio i ministar branitelja Medved dolazi i financira djelomično, isto, ali od ministarstva kulture jedino ste kakve takve koristi imali kada je ministar bio Hasanbegović. Tako je. Pošteno je to reći. Tako. I čak vam je došao u Sesvete na predstavu. Mislim da smo to i snimili čak. Tako je. Pa evo, je to istina? Nažalost, 2016. godine smo se prvi puta javili na natječaj za međunarodnu suradnju i tražili smo barem dio novca za zrakoplovne karte za Australiju. I evo, zahvaljujući sluhu i osjećajima gospodina tadašnjeg ministra Hasanbegovića, mislim da smo dobili negdje polovicu iznosa za zrakoplovne karte za Australiju. I onda je, nažalost, gospodin Hasanbegović smijenjen i već iduće godine smo se javili na natječaj, tražili smo refundaciju troškova za zrakoplovne karte za Novi Zeland i za Kanadu i onda su nas odbili 2018. Onda je već bila ministrica gospođa Obuljen. Uh-huh. 2018. smo se također javili na natječaj za putovanje u Sjedinjene Američke Države. Također smo odbijeni, dobili smo 0 kuna od Ministarstva kulture. Zamislite da recimo Frljić se želi prijaviti za turističko putovanje na mjesec. Ja sam siguran da bi mu Nina Obuljen to financirala. Znate šta, on je umjetnik, on radi umjetnost, a ovo što mi radimo očito, ne znam, ne spada u umjetnost. Da. Međutim, eto, moram biti malo i provokativan. Prozvala vas je svojedobno i Tanja Belobrajdić. Nije li se svidilo kad ste napravili popis hrvatskih restorana i kafića u Vukovaru. I mislim da ste čak postali zvijezda zajedno i sa Hasanbegovićem i sa mojom malenkošću Pupovčevog onog biltena, onog pamfleta koji je radio zajedno sa nekim prevoditeljima, bivšim prevoditeljicama iz Američke ambasade i tako dalje. Žestoko su vas tada napali. Zašto ste se odlučili na to?
Pa vidite, puno mojih prijatelja koji iz Hrvatske i svijeta koji dolaze u Vukovar, zamolili su me da im javim koji je kafić, koji, da je vlasnik, jel da, Hrvat, da je naš hrvatski branitelj. I evo, ja sam napravio popis svih kafića kojima su vlasnici Hrvati i hrvatski branitelji, jer pazite, naša predsjednica i premijer promoviraju onu akciju Kupujmo Hrvatsko, odlazimo, jel da, u hrvatska mjesta, promovirajmo Hrvatsku svi zajedno. I evo, ja sam u tom kontekstu i objavio popis, dakle, hrvatskih kafića i restorana. Zato ja u Vukovaru jedem kod Dina svog, u Vukovarskoj kući, šta ću, jel morate jest hrvatsko, mislim, pa šta, zašto, to je pozitivno. I onda bi trebalo zabraniti reklamu svojedobno Konzuma koji kaže, mislim da je akcija tako. I to je srpskim novostima bilo vrlo interesantno, ali oni su naravno to preokrenuli da sam ja napravio nekakav drugi popis, da sam pozivao na mržnju, na koje kakve gluposti, ali evo, objava još uvijek stoji na mom Facebook profilu, vidjet ćete točno, bez mržnje, bez trunke nekakve napasti ili bilo čega drugoga. Korektno i čisto. Da sad vidimo, iako je to već, mislim, imao u emisiji kolega Šprajc, da duše, on je pozvao Pupovca, ja sam pozvao Plavšića. Svak zove svoje. Zato, eto, pogledajmo sad kako smo mi, vozeći se gradom, vozio je naš Peternek, onako slow, laganini, pa je vidio neke predizborne plakate. Znate li kako je biti Srbin u Hrvatskoj? Ali ovo je malo onako, znate, u stilu Bujice. Ja zaista ne znam kako je biti Srbin u Hrvatskoj, ali znam da je biti Pupovac u Hrvatskoj vrlo unosno. Što vi mislite? A ne znam što da vam kažem. Ovo sve skupa više nema smisla. Ja imam jako mnogo prijatelja Srba, prijatelja suboraca Srba. Peđu Mišića. Tako je, Peđu Mišića, pozdravljam ga. I mnoge druge, naravno, koji vole svoju Hrvatsku, koji su se borili za svoju Hrvatsku i oni potpuno drugačije razmišljaju od, evo, gospodina Pupovca, koji očito potiče na neki način ekscese, vidjeli ste sa ovim plakatama, čemu to? Čemu ponovo praviti razliku između nas Hrvata i Srba, posebno kažem. Znate, oni bi htjeli Dejana Jovića u Europskom parlamentu, ali neki kažu da je opet to dogovor HDZ-a i SDSS-a da malo spuste Bernardića, jer iza ovakve logistike, osim vjerojatno Vučića, a zabranjeno je da se uzimaju strane financije za financiranje kampanje u Hrvatskoj. To je pod broj jedan, pa će biti zanimljivo vidjeti tko će platiti one laste, one autobuse kojima će glasači doletjeti u Hrvatsku i glasovati za SDSS. Znači, oni to rade da bi spustili Bernardića u dogovoru sa HDZ-om. Rekli smo, nećemo komentirati politiku, ali nemojte vi. Ja mogu. Mislim, možete i vi. Ne bi, hvala. Vi ne bi, dobro. Idemo onda mi još na knjigu. Predgovor je napisao ni manje ni više nego naš slavni književnik Ranko Marinković. Tako. E, to mi je baš lijepo reći ovako. Tako je. Ja sam 95. godine napisao svoju prvu knjigu Zapisi iz srpskih logora i tada je naš poznati književnik Ranko Marinković još bio živ i evo, on mi je napisao predgovor toj knjizi. A 2015. godine sam napisao prošireno i dopunjeno izdanje te knjige Zapisi iz srpskih logora, gdje sam ubacio malo nekakvih akcija iz obrane grada Vukovara za koje sam smatrao da naš hrvatski narod treba znati, jer ono što nije zapisano, nažalost, kao da se nikad nije dogodilo. Tako da sam u ovu knjigu stavio kako smo, moj suborac sada, nažalost, pokojni Robert Janić i moja malenkost, kako smo uništili prvi tenk u gradu Vukovaru, a drugi u Republici Hrvatskoj. Prvi je uništen, jel da, u gradu Iloku, a drugi, dakle, kod nas u Vukovaru. Opisao sam borbe na najkrvavijem dijelu vukovarskog bojišta, na Sajmištu. Nažalost, naša djeca i mladi nisu ni čuli za Sajmište, a kamoli da je to, recimo, dio grada gdje je poginulo najviše naših branitelja, gdje je poginulo najviše neprijateljskih vojnika. Najviše HOS-ovaca.
i Kosovaca, a mi koji smo preživjeli malobrojni u prosjeku smo ranjeni 1,5 puta. Vi ste 60% invalid. Tako je. Koliko puta ste ranjeni? Ja sam samo jednom. Imali ste sreće. Da. Da ne bi završili sa glazbom, dragi gledatelji, koju vole ovi što idu u Bajinu Baštu, završit ćemo sa najavom Hoda za život, a to je ipak Thompson. Režija, molim. Najavljujemo 4. nacionalni Hod za život u subotu 25. svibnja, Zagreb i Split i po prvi puta Zadar. Tjedan dana ranije Osijek i Rijeka. Hod za život, ali sad ću se vratiti na Bojanu Genov. Neki kažu da nije previše pametna, pa je tako svojedobno izjavila, citiram, to što nerođenom djetetu kuca srce 18. dan nakon začeća ne znači da je živo. To je strašno. To je ona izjavila. Ali to je, dragi gledatelji, najbolji poziv za Hod za život i hvala dragoj gospođi, neću reći kojoj, ali sad je u Jeruzalemu i javila mi je, podsjetila me na ovaj citat. Znači ljudi koji u Jeruzalemu čitaju Narod HR. Gospodine Plavšiću, za kraj, prije svega gdje možemo nabaviti ove knjige, gdje je sljedeća predstava i dragi gledatelji, javite se Bujici, daću vam broj od Plavšića, zovite njega i Markuša u sve gradove Hrvatske i svijeta i organizirajte predstave. Gdje možemo knjigu nabaviti, gdje je sljedeća predstava? Nažalost, knjiga imamo još vrlo, vrlo malo i mogu se kupiti samo nakon naše predstave tamo gdje gostujemo. Uh-huh. Evo, pokušavamo skupiti novac za naše putovanje u Južnu Ameriku koje treba biti sada u 10. mjesecu i borimo se svim silama tako da nemamo novca za platiti tiskanje novih knjiga, tako da ne prodajemo knjige ovako jedino na našim predstavama. Od 6. svibnja gostujemo u Bosni i Hercegovini. Tako da, evo, ja ću objavljivati na Facebooku gdje gostujemo i bit će nam drago da dođete, da zajedno sa nama podijelite plamen vukovarskog svjetla i da, evo, vidite i doživite jedan spektakl kakav do sada nigdje niste mogli vidjeti i doživjeti. Mi ćemo se pridružiti najavama vaših predstava u Bosni i Hercegovini kod naših Hrvata. Vi javljajte nama, mi ćemo javiti našim gledateljima, bit će sigurno sve puno. Hvala vam lijepa od srca na gostovanju, gospodine Plavšiću. Kad ste došli u takoj odori, moram vam dati ruku. Hvala vam. Draga gledateljice, poštovani gledatelji, dvije najave za kraj. Imali smo još jedan prilog za danas. Imali smo prilog o saborskoj izložbi, o nekažnjenom zločinu u Borovu selu, koje je organizirao zastupnik Steve Culej. Taj prilog ćemo emitirati u ponedjeljak. Isto tako imamo najavu i za Dujmovićevu knjigu Regija kao treća Jugoslavija. Promocija njegove knjige biti će u ponedjeljak 29. travnja u 19 sati u Zadru u organizaciji tamošnje HVIDRA, Udruge veterana Domovinskog rata, Udruge liječnika iz Domovinskog rata, a posebni gosti Tihomira Dujmovića u Zadru biti će profesor dr. Andrija Hebrang i dr. Petar Lozo. U svakom slučaju, eto, Dujmović je u Zadru u ponedjeljak. Zadrani, odazovite se. Hrvatice i Hrvati, bilo je to sve za večeras. Probili smo termin 3 minute. Na mene viču iz režije. Žao mi je. Vidimo se, dakle, u ponedjeljak. Doviđenja.